Nikakva srednja vrijednost u postizanju njenog zapovjedničkog položaja u ovoj zemlji nije bila igrana sa pjevanjem staromodnih metodista. Ozbiljne, razumne riječi pune nauka, uglazbljene koje još uvijek žive i vladaju, nije bilo u takvom pjevanju samo muzičke privlačnosti, nego teološko obučavanje s kojim su ljudi, koliko god da su mogli biti neotesani, bili indoktrinirani kardinalnim načelima crkve. Pjevanje istine u dušu djeteta ili čovjeka stavlja tamo mnogo trajniju moć nego se može naći u bilo kojem vrtiću ili Quincy metode nastave. Tako su bez rasprave doktrine bile utvrđene u umovima djece ili obraćenika, tako da ih nikakva naknadna kontroverza ne bi mogla potresti. Sada preostaje pokazati da su ti elementi uspjeha zastarjeli i da je novi standard uspjeha bio postavljen u metodističko-episkopalnoj crkvi. Dopustite mi da ne preuzmem ulogu hvalisavca, nego da umjesto toga budem analist otvorenih činjenica, recitator nedavne povijesti. Kada je u pitanju standard doktrine, nema promjene u poziciji koju crkva drži, nego ton i duh kojeg pribavlja u svim njenim poslovima pokazuje odjednom prisutnost suvremenog napretka i inovacija u davanju svjetla. Temperament i izgled te moćne crkve se do sad promijenio da svi oni koje zanima vjerska dobrobit Amerike moraju proučavati tu promjenu ne sa običnim zanimanjem. Doktrina novog rođenja, morate se ponovno roditi, ostaje netaknuta, ali suvremeni je napredak pomaknuo crkvu daleko od starodobne strogosti koja je sprečavala mnoge dobre ljude da uđu u njeno stado zato što nisu mogli prihvatiti to učenje i zato što oni nikad nisu imali ono što se jednom zvalo eksperimentalna religija. Sada univerzaliste i unitarijance često nalazimo u punom zajedništvu odvažno vršeći svoje dužnosti. Služba sadašnjeg vremena, polirana i iskultivirana kao što je to u vodećim crkvama, je predobro uzgojena da inzistira na svetosti, kako su očevi vidjeli tu milost, nego propovjeda tu širu svetost koja ne misli zlo, čak i u čovjeku koji nije u potpunosti posvećen. Razotkriti to učenje kako je bilo na starom uskom putu ne bi učinilo pojedinca sasvim prihvatljivim u Chautauqua krugovima i Epworth ligama sadašnjosti. Staromodna jednostavna služba još uvijek postoji među ruralnom populacijom, ali u onim kultiviranim krugovima gdje su ispravni ukusi u glazbi i umjetnosti i književnosti stečeni među gradskim crkvama. U mnogim slučajevima razrađeni i elegantan obred zauzima mjesto dobrovoljnog i plahovitog moljenja i vikanja, što je jednom karakteriziralo oce. Osporavati poželjnost te promjene znači dovoditi u pitanje nadmoć kulture u odnosu na prostake i loše odgojene. Dok je crkva bila u eksperimentalnoj fazi, možda je bilo mudro biti jednako tako strog kao što su njeni vođe tada bili. Malo se toga tada moglo izgubiti, ali sada mudri, razboriti i pametni ljudi odbijaju rizikovati dobrobit bogate i utjecajne crkve sa fanatičnom administracijom zakona, takvom koja bi povrijedila bogate i intelektualce. Ako ljudi nisu fleksibilni, evanđelje zasigurno je. Crkva je bila napravljena da spasi ljude, ne da ih izbaci i obeshrabri. Tako su naše šire i suvremene ideje izgurale i nadrasle u tanačeni i egoističan pojam da smo mi bolji od drugih ljudi koji bi trebali biti isključeni iz naše zajednice. Gozbe ljubavi sa svojim dogmatskim predrasudama i klasni sastanci koji su mnogim udovima bili jednako loši kao i ispovjedni, bili su uglavnom napušteni za Epworth lige i društva nastojanja. Sadašnja kultivirana služba se više nego ikada u povijesti slaže sa gospodarevim nalogom budite mudri kao zmije i bezazleni kao golubovi. Tko bi među njima imao ludost staromodnih propovjednika da kaže svom najbogatijem službenom članu
koji se valja u luksuzu da proda sve za Boga i čovječanstvo i da uzme svoj križ i slijedi Krista. On bi mogao otići žalostan, mislim na svećenika. Dok je evolucija zakon i napredak parola, brzopletost i radikalizam uvijek treba osuditi i suvremeni metodistički svećenik je rijetko kriv za oba. Grubi, oštri propovjednik koji optužuje Boga ljubavi da je bio bijesan, ustupio je mjesto svom nasljedniku koji je pažljiv u stilu, elegantan u dikciji i čije su misli, emocije i osjećaji poetski i neuvredljivi. Rok u kojemu svećenik može ostati u jednoj pastvi 5 godina. Bit će napušten na idućoj generalnoj konferenciji 1896. Na početku on može služiti jednoj pastvi, ali 6 mjeseci. Vrijeme je poslije bilo prošireno na 1 godinu, zatim na 2 godine, a u posljednje vrijeme na 5. Međutim, vladajući kultivizirani krugovi crkve shvaćaju da ako se njen društveni uspjeh i položaj usporedi povoljno sa drugim crkvama, njen pastorat mora biti utvrđen tako da bi njeni snažni propovjednici mogli postati središtima društvenih i literalnih dijela. Zato moramo imati na umu da propovjednikov posao sada nije, kao što je često bio, držati produžene sastanke i biti evanđelista. Niko to ne vidi mnogo jasnije od samih propovjednika. Veliki preporoditelji bili su poželjni propovjednici koje su crkve tražile i na godišnjim konferencijama propovjednici su trebali izvijestiti broj obraćenja tijekom godine. Međutim, sada manje oduševljena i ekscentrična ideja vlada i narodom i svećenicima podjednako. Veće crkve žele one svećenike koji mogu hraniti ateističku prirodu, koji mogu parirati udarcima suvremenog skepticizma i privući intelektualce i polirane, dok je na godišnjoj konferenciji naglašena stvar u izvještaju propovjednika njegovo misionarsko sakupljanje priloga. Suvremeni metodistički propovjednik je izvrstan sakupljač novca, ulazeći tako u samo srce svog naroda kako ne bi mogao staromodnim ohrabrenjima ili molbama. Kako je bila velika pouka koju su tako dobro naučili ti vođe kršćanske misli? Naime, da evanđelje nikada ne bi trebalo povrijediti kulturan i pristojan ukus. Crkvi koja se može tako fleksibilno uskladiti vremenima, vrata budućnosti otvaraju se sa oduševljenim pozdravom. Koji se prikladniji moto može naći za nju od one koju su anđelski glasnici pjevali? Mir na zemlji, dobra volja ljudima. Velečasni Crane. Kraj citata. Slijedi isječak od biskupa Fostera iz The Gospel Trumpet. On nosi isto svjedočanstvo, premda drugačijim jezikom, malo previše otvoreno za neke, budući je biskup bio umirovljen protiv svoje volje i unatoč svojim suzama. Biskup Foster rekao je, citiramo, Crkva Božja danas se udvara svijetu. Njeni je članovi nastoje spustiti na nivo bezbožnih. Bal, teatar, golišava i nepristojna umjetnost društvene raskoši sa svim svojim slobodnim moralom pravi puteve u tajne odaje crkve. I tako, i kao zadovoljenje za svu tu svjetovnost, kršćani prave veoma mnogo ukrasa za korizmu i Uskrs i Veliki petak u crkvi. To je stari Sotonin trik. Židovska se crkva razbila na toj stijeni, rimska se crkva razbila na istoj i protestantska crkva brzo dostiže isti udes. Naše velike opasnosti, kako ih mi vidimo, jesu izjednačavanje sa svijetom, zanemarivanje siromašnih, zamjena činjenične pobožnosti za formu, napuštanje stege, plaćeno svećenstvo, nečisto evanđelje, koje kad ga se sažme jeste moderna crkva. Metodisti bi trebali biti odgovorni za takav ishod i da je trebalo biti znakova toga stotine godina od jedrenjaka čini se gotovo čudom povijesti. Ali tko gleda oko sebe danas ne može ne vidjeti tu činjenicu. Zar se metodisti, kršeći Božju riječ i svoju vlastitu disciplinu,
ne oblače jednako ekstravagantno i pomodno kao i bilo koja druga klasa? Zar dame i često žene i kćeri svećenika ne stavljaju zlato, drago kamenje i ne odijevaju li skupocjene haljine, ne bi li se jednostavna odjeća na kojoj je inzistirao John Wesley, biskup Asbury, i koju su nosile Hester N. Rogers, Lady Huntington i drugi, jednako drugačije, sada smatrale u metodističkim krugovima kao fanatizam? Može li itko tko ide u metodističku crkvu u bilo kojem od naših glavnih gradova razlikovati odjeću pričesnika od one u kazalištu ili onih koji idu na kuglanje? Nije li svjetovnost vidljiva i u muzici? Bogato odjeveni i ukrašeni zborovi koji u mnogo slučajeva ne ispovijedaju religiju i koji su često podrugljivi skeptici idu kroz hladnu umjetničku ili opernu predstavu koja je utoliko u skladu sa duhovnim obožavanjem kao što je opera ili teatar. Pod takvim svjetovnim nastupom duhovnost je zamrznuta do smrti. Nekada je svaki metodist prisustvovao razredu i davao svjedočanstvo o eksperimentalnoj religiji. Sada sastanak razreda pohađa samo nekolicina i u mnogim crkvama to je napušteno. Rijetko upravitelji, povjerenici i vođe crkve pohađaju razred. Nekada se gotovo svaki metodist molio, svjedočio ili poticao na molitvenom sastanku. Sada se može čuti samo nekolicinu. Nekada se čulo povike i hvale, sada se takva pokazivanja svetog oduševljenja i radosti smatra kao fanatizam. Svjetovna druženja, sajmovi, festivali, koncerti i tome slično zauzeli su mjesto vjerskih okupljanja, preporodnih sastanaka, razreda i molitvenih sastanaka ranijih dana. Koliko li je istina da je metodistička stega mrtvo slovo? Njegovi propisi zabranjuju nošenje zlata ili dragog kamenja ili skupocjene odjeće, ipak nitko nikada ne razmišlja o stezi svojih članova zbog kršenja istih. Oni zabranjuju čitanje takvih knjiga i razgovor o takvim devijacijama kako oni ne služe pobožnosti, ipak sama crkva ide na šouve i ludorije i festivale i sajmove koji uništavaju duhovni život mladih isto tako kao i starih. Mjera do koje se to sada događa je grozna. Rani metodistički svećenici izlazili su žrtvovati se i patiti za Krista. Oni nisu težili za obiljem i udobnošću, nego za oskudicom i patnjom. Oni nisu uživali u njihovim velikim plaćama, finim župnim kućama i pročišćenim zajednicama, nego u dušama koje su bile pridobivene za Isusa. O, kako se to promijenilo. Unajmljena služba biti će klonula, plašljiva, kotrljajuća i služba koja štedi vrijeme bez vjere, ustrajnosti i svete moći. Metodizam se nekada bavio sa velikom centralnom istinom. Sada se propovjedaonice bave uglavnom sa općenitostima i popularnim predavanjima. Rijetko se može čuti slavno učenje o potpunom posvećenju i rijetko se o njoj svjedoči sa propovjedaonica. Kraj citata. Dok su posebni napori bili učinjeni da bi se angažiralo naklonost i suradnju mladih ljudi iz crkava u interesu vjerske unije, dovodeći ih zajedno, društveno i izbjegavanjem vjerske kontroverze i doktrinarnog učenja, bili su učinjeni mnogo izravniji napori da se odraslo članstvo dovede do naklonosti prema uniji. Vođe u svim denominacijama planiraju i rade na tome i vrhunac mnogih manjih napora bio je u velikom parlamentu religija koji se održao u Chicagu u ljeto 1893. godine. Cilj parlamenta bio je veoma jasan u mislima vođa i našao je vrlo jasan izričaj. Ali mase crkvenog članstva slijedile su vođe naizgled bez da su u najmanjoj mjeri uzeli u obzir uključna načela. Da je to bio veliki kompromis kršćanstva sa svime nekršćanskim. I da sada postoji predviđeno proširenje pokreta za univerzalnu federaciju svih vjerskih tijela, predloženo da bude održano godine 1913. I s obzirom na činjenicu da je Kršćanska unija bila aktivno promicana po toj liniji kompromisa,
Neka oni koji žele ostati lojalni Bogu dobro uoče izraženo načelo tih vjerskih vođa.